mlijeka. Ali zato što im je to tako privrženo, ne znam, zato što im je to poslanje. Pa ja mislim da je to normalno kod krave pojava, da ona ima mlijeko. Ja tako mislim da krava uvijek ima mlijeka. Valjda je to biološki uvjetovano. Znam da daju više mlijeka kad jedu svježu travu. Pa to je nekak prirodno, valjda. Mislim da se ne muče one same, da mora ih se izdajati. Pa mislim da proizvode mlijeko zato što njihov organizam tako funkcionira, ne mogu ne proizvoditi mlijeko jer je to dio njihovog jednostavno ciklusa. Radi svojih malih potomaka koji dolazu na svijet. Mislite, pa one sisaju prirodno, kako bi vam ja to objasnila, jeste kako bi rekla. Ha, ne znam, vjerojatno nešto loše. Pa možda nakon par mjeseci. Mislim da je 3 tjedna. Pretpostavljam oko prva 2 tjedna, ako ne ranije. Tjedan do 10 dana. Možda, ne znam, tjedan dana. Pa ja mislim 24 sata. Pretpostavljam odmah. Onako, da, odmah. Pa to je vrlo netično, tako da trebalo bi se prebaciti da pijemo bademovo mlijeko i neke zdravije alternative. Definitivno. Nisam znala ove informacije iskreno. I onda se to isto ne primjenjuje na neku drugu mamu, krava isto mama. Jel tako? Tako da, takav je svijet u kojem živimo. Mi smo najgora, zapravo ljudi su najgora vrsta na svijetu. I to mi je užasno, što se te krave nasilno muče ih za to mlijeko i s ovim strojevima velikim isto tako odvajaju te male teliće i to mi je baš žao. Sad sigurno ću promisliti prije nego što ga popijem idući put. Apsolutno da, ali je komercijalno puno uspješnije, tako da Naravno, to je sve samo konzumerizam, samo da se kupuje mlijeko i pije i mislim, to je samo sve neka kolotečina koja samo ide. Umjesto da se svi malo obrazujemo i prestanemo s time i počnemo doslovno koristiti, ne znam, postoji toliko drugih alternativa, postoji rižino mlijeko, bademovo, kokosovo, sve što je 10 puta bolje i zdravije zapravo. Definitivno zavaravajuće i mislim da bi ljude trebalo osvijestiti kako to u stvari izgleda. Možda bi ih to onda odvratilo da malo kao, ne trebamo to raditi, ne morate, da budem prosta, silovat krave da proizvode mlijeko za vaše užitke. Postoje alternative.